Veliki raskol 16. srpnja 1054. godine podijelio je crkvu na katoličku i pravoslavnu. Bio je to vjersko-dogmatski, ali i politički sukob dubokih uzroka i posljedica. Preustrojem Rimskog carstva i osnivanjem nove prijestolnice Konstantinopola 330. godine stekli su se preduvjeti za podjelu, jer je njegov istočni dio sve više bio pod grčkim utjecajem. Razlike u interpretacijama crkvenih dogmi postaju izraženije. U nicijskom vjerovanju koje je zastupala crkva u Carigradu tako ne postoji dio o Sinu Božjem, te vjerovanje glasi: vjerujem u Duha Svetog, Gospodina i životvorca koji dolazi od Oca, koji se s Ocem i Sinom skupa časti i zajedno slavi. Dodatak i Sina, latinski filioque, na zapadu je dodan najkasnije u 5. stoljeću, oslanjajući se na teološka dijela nekih istočnih crkvenih otaca. Pravorijek Rima u Carigradu nije smatran dovoljnim, štoviše i poziciju pape kao prvog među jednakima crkva na istoku nije priznavala. Oni su poziciju vlastitog autoriteta temeljili na kontinuitetu snage istočnog rimskog carstva Bizanta. Neposredni povod raskolu dala je rasprava o uporabi beskvasnog kruha u bogoslužju i postu na subotu početkom korizme. Zapad je spočitavao carigradskom patrijarhu Mihaelu I Cerulariju uporabu naslova ekumenski patrijarh. Takav naslov trebao je naznačiti osobiti položaj patrijarha čije se sjedište nalazilo u istom gradu gdje i sjedište cara. Legat pape Lava IX, kardinal Humbert, položio je 16. srpnja 1054. na oltar crkve Svete Sofije u Carigradu bulu kojom izopćuje Cerularija, ne i cijelu istočnu crkvu, a Cerularije je na to izopćio tada već pokojnog papu Lava IX. Bizanski car Izak I Komnen želio je smiriti strasti te je poslao Cerularija u progonstvo gdje je ovaj umro. Međutim, jedinstvo crkve nikada više nije uspostavljeno. Carigradski biskupi nastavili su otvoreno iskazivati nepoštovanje prema papi u Rimu.